HOS je legalna postrojba Hrvatske vojske, isto tako svo znakovlje koje su hrvatski branitelji koristili u Domovinskom ratu je legalno, stoga ne vidim zašto bi bilo tko imao bilo što protiv toga. On kaže da postoje u Hrvatskoj neki kojima to smeta. A onda pitajte njega, neka ih imenuje, a oni ako takvih ima neka kažu zašto ih to smeta. Mi nemamo problema s tim, ali ono što uvijek ističemo da je Vukovar prevažno simboličko-emotivno mjesto za slobodnu Hrvatsku i da Vukovar ni na koji način, ni s jedne strane, ne bi se smio koristiti u superizbornoj godini kao nekakav poligon za podjele i politička prepucavanja. Mislite da Penava to čini? Molim? Je li primjereno na plakatu? Hrvatska je slobodna zemlja, latinica je zvanično pismo, ima 30 slova i svako slovo je ravnopravno i dobrodošlo u Hrvatskoj. Nisam vidio plakat pa ne mogu reći koliko je to istaknuto, ali nećemo pristati na taj nekakav jugoslavenski komunistički kompleks gdje će Hrvat morati strepiti da ne bi slučajno negdje stavio i neko slovo. Tako da na tu vrstu igre ne pristajem. Rekli ste da se Vukovar, simbol Vukovara ne bi smio koristiti na ovaj način zapravo u predizbornoj godini. Mislite li onda da gospodin Penava ovdje u svoje političke godine? Ostaje vidjeti, evo, sve sto jutro brzo događalo, mi smo u Saboru, radimo, sad imamo glasovanje i nisam stigao to sve vidjeti i proanalizirati, ali iz ovih pitanja kako ste ih postavili je očito da kreće polemika dijela političkih aktera, mi smatramo da to nije dobro, ima puno drugih tema gdje se i trebamo dijeliti demokratski i raspravljati i demokratski sukobljavati, ali da obilježavanje i pijetet u Vukovaru definitivno nije to mjesto i ta domena.